nekoliko bitnih i važnih točaka. Prije svega izmjene zakona o vladi i kodeks ponašanja za državne dužnosnike, izmjene, odnosno konačni nacrt prijedloga zakona o pravu na pristup informacijama. Kao što smo i obećali programom vlade, mijenjamo zakon o vladi. Tu u zakonu o vladi promjene se prvenstveno odnose na ukidanje imuniteta za članove vlade za koruptivna kaznena djela do 5 godina. Također se posebno regulira status posebnih savjetnika koji imenuje predsjednik vlade, koji imenuju članovi vlade. Također se regulira i status osoba koje se imenuju savjete vlade. Prije svega nam je cilj kroz ove izmjene zakona o vladi pojačati, odnosno jačati integritet, transparentnost samog imenovanja i samog statusa posebnih savjetnika. Druga važna točka je kodeks ponašanja državnih dužnosnika. Dakle, kao što smo i čitavo vrijeme komunicirali, dakle, donosimo jedan akt, dakle, kodeks ponašanja kojim reguliramo, odnosno kojim zapravo ističemo određene bitne i važne stvari koje se odnose na integritet i transparentnost ponašanja i postupanja samih dužnosnika u izvršnoj vlasti. I zakon o vladi, ali isto tako i kodeks ponašanja državnih dužnosnika je nešto što nam je bitno i što je proizašlo iz izvješća GRECA, iz petog evaluacijskog kruga GRECA, dakle i imenovanje, odnosno reguliranje statusa posebnih savjetnika i ukidanje imuniteta, ali i kodeks ponašanja. Samim kodeksom ponašanja utvrdili smo određena načela koje držimo bitnim i važnim za integritet samih dužnosnika. Također ćemo formirati tijelo, dakle posebno vijeće, koje će uloga prvenstveno savjetodavna i edukativna, da zapravo sve dužnosnike koje imenuje vlada, ali i ostale dužnosnike, prvenstveno dužnosnike izvršne vlasti, budu upoznati sa čitavom nizom obveza koje proizlaze iz drugih zakona. Dakle, opće sankcije je već što pitanje koje postavljate, dakle imamo povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa koje je nadležno za sukob interesa. Ovdje govorimo o načelima, dakle čija je uloga prvenstveno povjerenstva da, odnosno vijeća, da educira dužnosnike obvezama koje proizlaze iz drugih propisa. Ti drugi propisi, bilo da je riječ o sukobu interesa, bilo da je riječ o propisima koji utvrđuju fiskalnu odgovornost, oni sadrže određene mehanizme preko kojih se može sankcionirati dužnosnik.